Poštovane gledateljice i gledatelji, gledate emisiju Vidljivi tragovi. Kad bismo htjeli prodati obraz i dušu, danas bismo odmah primali odlikovanja. Ali uvijek nam svima mora biti memento na Kristova, ta što koristi čovjeku ako sav svijet stekne. Riječi su ovo blaženoga alozija Stepinca, Zagrebačkog nadbiskupa, hrvatskoga kardinala i mučenika. Njegov spomendan slavimo 10. veljače, te tom prigodom danas u studiju razgovaramo s don Darkom Matijevićem. Lijep vam pozdrav i dobro nam došli. Hvala vam na pozivu, bolje vas našao. Don Darko, vi ste u rujnu 2021. magistrirali na Pravnom fakultetu u Splitu o temi Kaznani postupak protiv alozija Stepinca i revizija presude. Zašto ta tema? Zašto Stepinac, zašto pravo, zašto ta tema? Ovako sve zajedno je povezano nekako sa mojim, mojom osnovnom školom gdje sam naslijedio od oca jednu karakteristiku, moj otac je strašno volio knjige. I mislim da sam bio šest ili sedmi razred, tad sam posjetio prvi put Jasenovac. I jasno, drugi su možda išli na druge strane, ja sam tražio knjižar. Kupio sam jednu knjigu, pročitao sam je putem u autobusu u povratku doma. Kad sam došao doma, otac je redovito čitao moju literaturu, ja sam gledao njegovu, on je bio veliki obožavatelj Alan Forda. E, I to je bio prvi put kad je on prelistao knjigu da sam ga ja vidio da je knjigu bacio. E, pitao sam ga zašto, kaže doći će vrijeme kad ćeš razumjeti. I tu nekako kako je njegov otac, moj djed, čovjek koji je prošao Blajburg, imao sam nekako u sebi taj podijeljeni osjećaj prema svome ocu jer mi se nije činio autentičan. Nekako kao dijete koje je trpilo u režimu koji je postojao u Jugoslavenskom, djed je bio očito protiv tog režima, onda mi je bilo normalno zaočekivati da će moj otac imati nekakav sukob u sebi i da mi neće reći istinu. A u školi smo učili nešto sasvim drugačije od onoga što je otac osjećao i razmišljajući tako kroz osnovnu školu možda malo i o što jasno još to nisam sa, ni sam sebi verbalizirao kamoli roditeljima, uh, pitao sam oca kako to da jedan katolički svećenik, biskup, može biti u zatvor i to pod teškim optužbama. U toj knjizi nikad neću zaboraviti ime te gospođe koja je zapravo napisala i iznijela svoje svjedočanstvo. Kasnije sam kao svećenik tražio podatke od te osobe, ta osoba očito ne postoji. Uh, o kojoj knjizi riječ? Riječ je jedno sjećanje, sjećanje na Jasenovac gdje ta gospođa opisuje svoje iskustvo da je u Jasenovcu primila sakrament svete krizme i da ju je krizma kardinal Stepinac jednom rukom mažući joj čelo svetim uljem, a drugom rukom je držao nož pod vratom. Jasno da je to bilo nešto traumatično, ja sam oca pitao kako to da svećenik može tako nešto raditi, da svećenik može biti u zatvoru, Uh, u tom trenutku otac je rekao koliko je smio reći. Uh, pravi svećenik mora biti malo u zatvoru. Pitao sam ga šta onda s biskupima, jer otac je uvijek tvrdio da su među svećenicima oni najbolji biskupi. Šta onda s biskupima? On je onako kroz, možda nekako, li kroz, na svoj način odgovorio, pravi svećenici moraju biti malo u zatvoru. Kao što je bio, recimo, naš župnik mjesec, mjesec i po dana. A biskupi, kao ma najbolji među njima, i ne izlazi iz zatvora. Tako da je malo pomalo mi tu stvarao neke temelje o čemu ću kasnije e, razmišljati. Tako da nekako sam osjećao Stepinca, uvijek nekako osjećao sam se dužan i Stepincu i na neki način i svome ocu. Jer, kažem vam, sustav obrazovanja je, e, učio nas je jedno, mi smo u obitelji naslučivali da je istina ne, ne e, možda iskrivlja, nego potpuno nešto drugačije. Tako da, evo, pravo je nešto što eh, kardinal Stepinac je eh, osuđena osoba i pravo je ako ćemo govoriti o, o zakonu, zakon je minimum ljubavi. Tako da nekako čini mi se i eh, prirodno, naravno, da mi koji se možda, ajde grubo rečeno, bavimo Bogom, jer teolozi smo odnos prema Bogu i teologija je nešto što je stvarno vrhunac, ali to je nešto što je Boži dar. Ono što je vrhunac koji naše ljudske uljudbe, naših međusobnih odnosa je pravo, jer čim se nađu negdje dvojica, tu mora biti pravo. A ponavljam još jednom, ako je pravo minimum ljubavi, Bog je ljubav, onda nekako i pravo bi trebalo biti to koje će nam onda pomoć shvatiti i naše međusobne odnose u konačnici i naš odnos prema Bogu koji nam je također ostavio zakon u radu opisujete detaljno život nadbiskupa stepinca od rođenja i odrastanja preko imenovanja nadbiskupom i sraza s ratnim stanjima dva totalitarizma koja ga jednako nisu trpjela ali i s kojima se jednakom žestinom on sukobio jel pa kažu da je svako vrijeme teško na svoj način čak tri totalitarizma bismo mogli reći jer njega stvarno vlast nije volila kako kraljevska vlast za vrijeme kraljevine jugoslavije tako kasnije uh, ustaški, odnosno fašističko-nacistički sustav, tako kasnije i komunistički, i on će čak u jednom trenutku imate u uh, memoarima našeg uh, glasovitog kipara Ivana Meštrovića gdje su se sreli, jedan, mislim, čak i zadnji put ili predzadnji put u Rimu, te 43. godine, kad je kardinal Stepinac donio uh, dokumente Pape Piju 12. o ratnim stradanjima i događajima u tada NDH, gdje on na odlasku kaže Meštroviću možda se vidimo zadnji put, ako me ne ubi ustaše sad, ubiti će me partizani poslije. Dakle on je bio savršeno svjestan što se tu događa i da je tu zapravo ljudski život u totalitarnom sustavu nešto što nije na cijeni. Pogotovo ako je taj ljudski život vođen načelima, ako je taj ljudski život prožet mišlju, vjerom, ljubavlju, onda je to čovjek koji misli uvijek ugrožavao i ugrožava totalitarni sustav, jer totali, totalitarni sustavi će nastojati ne samo zabraniti izgovorenu riječ, pisanu riječ, nego će učiniti sve da zapravo zabrani čovjeku i mislit. E, a tu su naletili na kardinala Stepinca, kažem, on je označio to svoje vrijeme, e, nije on rastao sa svješću da će on biti velik, čitajući njegov život, čovjek stječe do onda stvarno on nije, nije imao svijest da je velik. On je jednostavno u tom trenutku obavljao svoju dužnost, a njegova dužnost je bila nešto što on upio sa majčinim mlijekom, sa prvim uh, dodirom, sa katoličkim katekizmom. I to je čovjek recimo ima tako iščitavajući, možda uh, manje, manje poznate neke stvari iz njegovog života. Recimo, kad ga gledate, ono fotografija što imamo, čovjek bi rekao da je to čovjek koji je vrlo hladan, čovjek koji je praktički nedodirljiv, siguran u sebe i nekako u svom svijetu, dalek svemu onome što se oko njega događa. Međutim, evo, ko bi rekao da je on bio strašno nervozan čovjek, ljud čovjek, u sebi živa vatra. I kad čitate Vranekovića dnevnik gdje Vraneković Župnik Vraneković bilježi njegove komentare, onda nekoliko puta ponavlja, e, kad bi oni znali koliko su me živaca koštali. Ali to je znači bila jedna muka ne samo trpjeti ono što se oko njega događa, nego također i ta nutarnja muka ne pokazati emociju na sve to, nego pokušati u svemu tome biti hladan, biti čovjek koji može razmisliti i donijeti jednu odluku iza koje će stati. A od njegovim odlukama ja vjerujem da ćemo još malo kasnije razmišljati i razgovarati. Tako da je njegovo nekako moto, mogu me slomit, ali me neće savit. I to je bila nekako jel, njegova osnovna crta. Napisali ste da je za Stepinca rat počeo kad i za druge e, narode i države, ali nije i završio kad i za sve druge. Što ste po tim mislili? I ne samo za Stepinca, ja bi evo u, u, u prigodi njegovog blagdana e, htio reći ne samo da razgovorit ću o Stepincu, Uh, htio bi također malo proširiti priču. Stepinac je hrvatska priča. Stepinac nije neko ko evo, osvjetlao je obraz nama Hrvatima, jer inače mi nismo takvi. Nego je kardinal Stepinac netko tko je izrastao iz hrvatskog naroda, jer Hrvati su takvi. Znači, taj otpor prema uh, ideologijama, prema nacizmu, fašizmu, komunizmu inače protiv nepravde protiv svakog čovjeka ili naroda kardinal Stepinac je taj koji kažem je naučio kao hrvat kao katolik jer katolička vjera evo samo ću možda dva detalja katolička vjera je nešto što je univerzalno i on će četrdeset 43. na Krista Kraljeva svoje propovjede katolička vjera poznaje samo jednu rasu to je rasa djece božje rodni list te rase je na početku svetoga pisma u knjizi postanka stvori bog čovjeka na svoju sliku on ga stvori muško i žensko stvori točka nema vjera nacija rasa bilo koje podjele čovjek je čovjek i kad recimo ustaše skupljaju svu našu mladost srednjoškolce iz zagreba na stadionu čini mi se, u Kranjčevićevoj, onda su tražili da istupe svi koji su židovi. I tad, znači odmah, znači to je već nekako početak drugog svjetskog rata, kad se donose ti antirasni zakoni, što se događa? Istupili su svi. Znači sva naša srednjoškolska mladost je istupila kako bi se solidarizirali i pružili otpor. Ne samo solidarizirati sa svojim vršnjacima koji su bili židovi i koji su traženi u tom trenutku nego su jednostavno očitovali tu katoličku svijest. Mi ne priznamo i ne poznamo podjele odbacivanje čovjeka na bilo kojem području. Pa možda nije tema, ali evo, meni kao svećeniku razmišljam o tome, a kao pravnik Bože sačuva da se miješam u, u sudski postupak ili, ili sve ono što će se kasnije događati ili što se događalo prije. Ovo posvojenje djece iz Konga, koje je sad aktualno u, u našem medijskom prostoru, zamislite, dakle niko ne dovodi u pitanje jer to je hrvat mi idemo i usvojit ćemo djecu koja su crna i dovest ćemo da žive u hrvatskoj Niko ni u jednom trenutku nije pitao postavio pitanje a zašto crna to je hrvat hrvat je katolik katolik je univerzalna religija u katoličku crkvu spada čitavo čovječanstvo i kažem to je nešto što je hrvatska uljudba katolička uljudba a ono najljepše što je ta uljudba rodila, dakle ne kao strano tijelo, kao nego prirodna posljedica te uljudbe je bio kardinal Stepinac koji je to tako a, žestoko branio i tako nam to svi, o, osvjetlao i ostavio zapravo za sva pokoljenja poslije sebe. I vi znate, a, vi ste također teolog, da poslije kardinala Stepinca ona se nekako ucrta u toj mapi opće crkve montirani sudski proces osudio je zagrebačkoga nadbiskupa na dugogodišnju zatvorsku kaznu do izražaja su došle sve zloupotrebe prava i zakona pa je tu sad možda možemo to gledati ovako i sa naše ljudske strane gdje smo kao ljudi možda vjernici bliski kardinalu osjećajima pa tu evo ako budete zainteresirani možemo prokomentirati taj odnos prema papi s druge strane su oni koji možda a priori već u startu ne znajući puno o kardinalu Stepincu ga unaprijed odbacuju jer eto on je s neke druge strane ograde. Ali ako išta znamo ili možemo znati o kardinalu Stepincu to je čovjek koji ne pozna ogradu. Niti je sebe ograđivao, niti je dao da se neko drugi ogradi i Hrvatski sabor će odmah po dolasku demokracije 1992. godine donijeti deklaraciju kojom zapravo proglašava da je kardinal Stepinac osuđen na montiranom političkom procesu, da je osuđen kao nevin čovjek i da ta osuda nevinog čovjeka na tom montiranom, montiranom procesu u hrvatskom narodu nikad nije pustila korijen i hrvatski narod je nikad nije prihvatio. To je bilo na jednoj deklarativnoj razini, a onda se 2016. pristupilo i reviziji cijelog tog postupka gdje se kardinala Stepinca u konačnici proglašava nevinim i neosuđivanim. Tako da evo s jedne strane Stepinčevo ili lik kardinala Stepinca ove godine i svaki dan bi trebao biti nama vjernicima jedan izazov da ga što dublje upoznamo jer znate da ljubav i znanje nekako idu pod ruku. Mi ga volimo, ali to neka nam bude jedan mali poticaj da ga bolje upoznamo. Poznavat kardinala Stepinca, s druge strane, nemoguće ga je poznavati da ga čovjek ne voli. S druge strane, ako danas govorimo o kardinalu Stepincu, to se nekako provlači ali kroz medijski prostor kao da je on i dalje jedna osoba koja je kompromitirana, čovjek oko koga se da raspravljati. To je također prekršaj i pozitivnih hrvatskih zakona. To je prekršaj, dakle to je također uh, spada u opis kaznenog dijela jer uh, mi želimo biti, vjerujem da smo legalisti. Dakle, zakonski čovjek je proglašen nevinim. I ne samo uh, u jednom montiranom procesu osuđenom osobom, nego pravedno gdje zapravo nijedan konkretan slučaj, tu imate čak nekakvih uh, tragikomičnih situacija. Uh, naprimjer, uh, optužen je da je surađivao s okupator. Jedna od točaka optužbe je da je slavio uh, svečanosti u čast imendana dana poglavnika Pavelića. On je imao misu za svetog Antu. 13. lipnja je on slavio svetog Antu Padovanskog, ne Antu koji je tad bio na vlasti. Ili recimo u slučaju pokrštavanja Srba, gdje je pravoslavnog stanovništva, gdje je stvarno objasnio kao teolog, to je oksimoron. Jer mi smo onda, prije toga i poslije toga i dan danas prihvaćamo i priznajemo kao katolici sakramente pravoslavnih crkava. Pravoslavci kod krštenja su istovremeno i pričešćeni i krizma. I ne može se krštenu osobu ponovno krstiti. Znači sam termin prekrštavanje je oksimoron. To je nešto što... A onda tužitelj e, pišući optužnicu i navodeći dakle, to, i, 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 i tu, tu, činjenicu pokrštavanja jel, pravoslavnog stanovništva kažem kao oksimoron, kaže otprilike ovako. On je podržavao nasilno prekrštavanje pravoslavnog stanovništva. I ne samo da je to podržavao, nego je one koji su to radili sankcionirao. I kaže, te svećenike je udario suspenzijom. I on navodi suspenziju. Dakle, ne samo da je podržavao, nego je suspendirao. I već u optužnici imate jednu tragikomičnu situaciju gdje se njega već u optužnici zapravo kaže da on to nije radio, nije podržavao i njegov direktan stav o tome ili da je podržavao nezavisnu državu Hrvatskoj nakon njezne propasti. Dakle, zamoljen je da autovizualni arhiv NDH pohran, bude pohranjen na kaptol. On je na to pristao i odmah 8. svibnja, kad su partizani ušli u Zagreb, zanimljivo na njegov rođendan, 45. obavijestio one koji su došli i preuzeli vlast. Da je taj arhiv. Kasnije je to njemu stavljeno na teret, da je on to sačuvao kao da je on to tajno radio. Dakle, imate stvarno situacija gdje se njega uh, dovodi u vezu sa nekim zločinima koji su se događali. Uh, dovođeni su svjedoci, to je opet priča za sebe, njegov odvjetnički tim koji je po službenoj dužnosti, on sam koji sebe smatrao nevinim, jasno da nije tražio ni nekakvu mogućnost obrane, je bio doktor Ivo Politeo koji je branio i Tita na sud 28. i, i Natko Katičić. I jasno, dakle, oni su predložili svjedoke, odbijeno je svi 37 svjedoka, prihvaćeno je samo 8 dok je optužnica imala svojih skoro 40 svjedoka. Ali ono što je zanimljivo na sudu, dakle puno tih svjedoka, on je sjedio među ostalih 18 optuženika, okrivljenika, nisu mogli prepoznati karnala Stepinca. Dakle, svjedoče da je taj čovjek negdje nešto nekome napravio i ne mogu ga prepoznati je li to taj ili koji je između njih. Tako da očito znači, se radilo a, u pravu i to je ono što je, kažem ili ta naša e, ljudska civilizacija i doseg e, razvoja ljudskoga duha i naših međusobnih odnosa pravo e, se bazira na proceduri i ima svoja načela, ima sva pravila. Ako jedno od tih procesnih načela se prekrši onda to suđenje mora biti ponovljeno ili se poništava. Ono što je stvarno zanimljivo, imate jedan školski primjer, to vam je nevjerojatno kad uđete u to. Dakle, ne jedno procesno pravilo, nego sva. Znači, brojkom i slovom. Od e, zakonitosti, prava okrivljenika, prava na tužbu, prava razgovora sa svojim odvjetnicima, prava na pripremu za suđenje, prava uvida u materiju, u, u optužnicu koja je podignuta. Znači, sve je prekršeno. Dakle, ni jednoga se procesnog prava nije držalo, a uz to, Uh, kažem sad, evo ja ću pokušati vas ovaj skratiti, pa vi ako imate još koje pitanje osuđeni prije nego što je uh, optužnica dignuta. Znači to je bila medijska haranga, to se pripremilo na sve način. Čak se zakon prilagođavao recimo uh, donesen je novi zakon gdje se zapravo kazani postupak stavlja u ruke ne sudske vlasti nego tužitelja. Tužitelj je taj koji tuži, tužitelj je taj koji spaja procese, tužitelj je taj koji praktički donosi presudu. Stepinac je uputio brojne važne poruke svim ljudima dobre volje, osobito vjernicima. Koje su vama kao svećeniku najsnažnije, a koje najvažnije danas za crkvu u Hrvatskoj? Pa evo, puno je toga, puno je. Kardinal Stepinac je, je nikad nepročitana priča. Kardinal Stepinac je neko koga ćemo vjerojatno, kao nacija, trebalo bi organizirati sve učilište koje bi se bavilo samo Stepincem jer on se bavio i ekonomijom, humanitarnim radom, ljudskim pravima. Dakle, svako područje ljudske djelatnosti koje je pozitivno može od njega učiti, on je što službom, što po svojoj naravi i karakteru dao svoj doprinos. Meni kao svećenju, kao vjerniku, njemu su u Krašiću ponudili da mu kupe televiziju. Ljubio je svjetohranište. On je svoje slobodno vrijeme provodio u crkvi na koljenima ispred svjetohraništa. I njegov odgovor je bio ovo je moja televizija. Sve što trebam čuti i sve što trebam vidjeti je ovdje. A to je bio čovjek koji je pratio svjetska, svjetska zbivanja i događanja. Nije on bio čovjek koji je u nekom svom filmu i svom svijetu, ali da bi mogao biti u svijetu i svijetu dati svoj doprinos, dakle svoj pečat, trag, nešto vlastito, čovjek mora biti na izvoru onoga što je svijet stvaralo. Ili s druge strane recimo taj njegov odnos Prema Blažnoj Djevici Mari istina, majka Barbara, njegova majka ga je posvetila gospi. Dakle, ta nježna sinovska odanost prema Gospi je, nešto što onda čuva i svećeničko zvanje i nešto što nas uvijek iznova uči ljubiti, poštivati ženu. Žena u crkvi ima svoje mjesto, žena je sama po sebi fenomen, gospa je žena. I kardinal Stepinac nas uči tom odnosu prema Blažnoj Djevici Mariji. Mi volimo reći da smo marijanski narod. Ali također, ne znam, kao svećenik ili mi kao muškarci, muško se mjeri upravo tim odnosom prema ženi. I on, mi znamo, je bio sa 26 godina i zaručen. Imao je jednu ženu koja ga je volila i koja će mu vratiti prsten. Ne on njoj, nego ona njemu. On je nju zaručio pa. On je nju zaručio, ali ona je vratila prsten i on će njoj poslati sedam pisam, ona njemu dvanest, vi žene ste ovaj otvorenije, rječitije, imate veću potrebu koji je odnos prema toj ženi ona njemu vraća prsten s riječima ne da ona misli da brak nije dobar za njega ili da se ona ne vidi u tom braku nego jednostavno je osjetila i piše da nije dovoljno dobra da bi njega kroz život pratila dakle to je nešto što očito je, žena mora osjetiti jednu, jednu osobu muškarca otvorenost stamenost vjernost Uh, on nastupa džentlmenski. On toj ženi, evo počeo sam s gospom pa uh, dođem, dođem do Marije Horvat, uh, vratio je njezni sedam pisama. Znači, nakon što mu je vratila prsten, on je vraća pisma i moli je da pisma spali. Ona pisma uh, neće uh, spaliti, nego će ih sačuvati. Uh, objavljena su pisma zaručnici i također dio toga vidimo doduše možda malo izmijenjeno radi evo, pjesničke slobode i uh, jasno to je, to je legitimno. Uh, naš uh, redatelj jako Sedlar je snimio film, čini mi se zadnji razgovor jer 3. lipnja 1945. se susreli su se kardinal Stepinac i Tito, uistinu bio je samo jedan susret, pa onda je malo dio te priče ugraviran i, i, i u taj film. Dakle, to je čovjek od kojeg možemo učiti i to, odnos prema gospi, općenito prema ženi, odnos prema braku, e, također odnos prema državi. Dakle, on je dopuštao, recimo poznat je naš svećenik Vilin Cecelja, ali jedna od točaka optužnice je i da je karnal Stepinac bio ustaški vikar. Njega je papa imenovao vojnim ordinarijem bez naslova, ali sa svim pravima, još za kraljevinu Jugoslavije. 40. samo mu je to potvrdio za vjernike u vojci nezavisne države Hrvatske. On nije imenovao vojne kapelane. To učinio poglavnik, iako nije imao pravo. I on nije suspendirao svećenike koji su vršili svoju svećeničku službu među, uh, u, među snagama uh, nezavisne države. Kao što nije suspendirao ni recimo Svetozara Ritiga, Monsignora Ritiga, koji je bio isto to me, u, u, među partizanima u šumi. Uh, tako da ovaj dopuštao je svećenicima da budu s narodom. Ono što nije dopuštao i pred izbore je on znao rezolutno odrezati. Ili politika ili župan. Ako si na župi, nema, se bavljenja, nema bavljenja politikom. Želiš biti političar, ne možeš biti na župi. Dakle, to opet ovo u kontekstu njegove, njegovog svačanja nacionalne svijesti i prava svakog naroda da ima svoju državu. Država je nadređeni pojam. Stepinac je uočavao svu obiteljsku stvarnost i problematiku te je često upućivao snažan apel svakoj obitelji u kojem poziva na ponovno i povratak obiteljskoj molitvi u kojoj vidi snažnu obranu obiteljskog zajedništva i suživota jasno što sasvim razumljivo jer Stepinac je odrastao u jednoj katoličkoj obitelji gdje se redovito molilo. Njegova majka, spomenuo sam ga, je posvetila Blažnoj djevici Mariji. Njegova majka 50 godina, što će on saznat kasnije, 50 godina posti svakog utorka, petka i subote. Da ga posti za svoga sina dok nije postao svećenik da postane kad je postao da ostane dobar svećenik. E, I njegov, između ostalog, sukob sa e, komunističkim totalitarnim režimom je bilo to preuzimanje države e, ingerencije nad odgojem vlastite djece i on je to e, u više navrata nežaleć e, truda, nežaleć ni samoga sebe e, prigovarao režimu jer se tad uvodi recimo ne samo a, rad nedjeljom da se onemogući on nedjeljna sveta misa nego u jednom trenutku on piše dakle organiziraju se i nekakva noćna druženja izlasci nešto što je možda strano katoličkom a, odgoju katoličkom moralu gdje su miješana društva muško ženska vanka gdje se nudi alkohol i onda kaže i ne samo da se to organizira sa strane vlasti nego su se roditelji doveli u situaciju da ne smiju prigovoriti djeci zbog takvog ponašanja. Tako dakle, ono što je njegov, on je bio čovjek prožet svetim pismom, katekizmom katoličke crkve. On, danas mi to čitamo u katekizmu, najnovijem koji je izašao 50 godina poslije Stepinčeve smrti, da je ono što je osnovno pravo roditelja je odgoj vlastitoga djeteta. A nešto što je najljepše što svome djetetu možemo dati vjerski odgoj. On nam danas govori i sa svojim odnosom vjernosti prema Svetome Ocu. E to vam je onda posebna priča. To je posebna priča koja se posebno ili nekako bolno odražava na naš vjernički odnos prema Pape. Zamislite zašto je, nekome pojednostavljeno reći zašto je stepinac stepinac? Jer Katolička crkva je bila jedina organizirana struktura sa školovanim kadrom koji se mogao suprotstaviti svakom totalitarizmu. I zato on je u pastirskom pismu iz Rujna 45. što će biti zapravo i okidač da ga, se, da ga se progoni jer praktički on je 18 mjeseci bio na slobodi. Imali su 18 mjeseci za uhvatiti ga, optužiti tužiti, ako je bio za nešto kriv. On je bio na dočeku druga Tita u, u, u Zagrebu, dakle, sa Bakarićem, sa ruskim vojnim atašeom, Dakle, nije on odmah u startu bio prekrižen, ali on je bio svjestan da neko mora reći, zanimljivo je, samo ću ovo još ubaciti ovdje, eh, on svećenicima na terenu kaže, sve što se događa, pišite, šaljite mene. A ja ću interven, Praktički on prihvaća eh, mjesto gromobrana. On će biti taj koji će na sebe koncentrirati svu pažnju, svu agresiju, i svu potrebu za osvetom, za ušutkivanjem, on će prihvatiti na sebe da zaštiti svećenike i narod na terenu. A tu je bilo strašne stvari su mu dolazile od klanja, ubijanja, deranja kože, svećenika koga su potkovali, tjerali ga da oda kao konj potkovan. Dakle, strašne stvari su se događale. A on, ako bi podvukli crtu i pitali zašto je Stepinac Stepinac, zato što je Stepinac ostao vjeran papi i mi danas dođemo u situaciju ljubeć stepinca da stepinca branimo od pape i to možda također vjernički gledat teološki kako na državu država nije idealna organizacija ali to je nešto naše što praktički mi pokazujemo ljubav prema bogu i prema čovjeku kroz konkretne stvari ljubimo državu ne zato što ona je ona idealna nego zato što bismo htjeli da ona bude idealna i dajemo svoj doprinos. Pa možda učiti se i tom pogledu na papu. Papa, jer ako papu svedemo na to, on se meni sviđa ili ne. I mi ćemo sad štititi stepinca, govoreći protiv papi, jer navodno papa ima nešto protiv njega ili ne razumije. Mi smo onda crkvu sveli na jednu menadžersku organizaciju, na ovu svjetsku organizaciju. A gdje je providnost? dakle ne pape su obilježile našu hrvatsku povijest od agatona 614. ivana četiri ivana osam ivana pavla dva benedikta danas franje dakle mi smo povezani mi se ponosimo tim imenom narod svetoga petra i mi ljubeći stepinca zapravo trebamo ljubiti svetoga oca tu nema ne samo nema suprotstavljenosti tu nema nikakve nelogičnosti apsurd bi bio sve drugo stepinac je mučenih savjesti, ali ono što se od Stepinca tražio da odvoji katoličku crkvu Hrvata od Rima, od Svetoga Oca. Tu opet imamo simpatične situacije gdje dolazi njegov smisao za humor. Zatvorili su kardinala Stepinca u svibnju 1945. Bio je zatvoru 15 dana. 2. lipnja zovu njegove pomoćne biskupe Laha i Franju Sali Sevisa da razgovaraju o tom pitanju. I pomoćni biskupi normalno kažu, vi morate o tome razgovarati s našim ordinarijem. Ordinariju u zatvor. Sutradan ga puštaju i dolazi odmah do susreta njega i Tita, a ordinarij kaže, to vi možemo možem o tome razgovarati, ali nisam ja instanca koja može o tome razgovarati. Vi o tome morate razgovarati sa Svetom Stolicom. <laughs> dakle, kardinal Stepinac u svim tim situacijama, i to kad gledate, dakle, njegov odnos, pa cijela, cijeli, cijeli uh, listovi satiričkog sadržaja su bili protiv njega pa grafiti po gradu medijska haranga protiv njega sudski proces poslije dok je dakle bio na izdržavanju kazne do pedeset u lepo glavi od pedeset do smrti u krašiću dakle taj čovjek nikad zapravo nije dao da se to svede samo na njega on trpi kao pojedinac ne on je uvijek tu se držao načela i do zadnjega Država se treba dogovoriti sa, sa svjetom stolicom. Možda sam malo skrenuo s teme ovdje svjesno, jer u istinu pokušati kao što ljubimo stepinca, ljubiti svetoga oca. I na svetog oca kao i na državu gledati s jednog teološkog aspekta. Ne, to je jedan čovjek imenom i prezimenom koji se meni sviđa ili ne sviđa, ovisno o tome ili radi nešto što meni ide u prilog ili čini mi se da ne. Nego ljubimo papu zato što je nasljednik svetoga Petra. Zato što je to božanska institucija. Dakle, kod Stepinca ništa nije išlo pravocrtno i pogotovo nije išlo onako kako je možda on mislio ili kako bi bilo lakše. Zašto bi drugčije išla i kanonizacija? To je Stepinac. I ja vjerujem da je to možda i jedna od lekcija koju on želi naučiti sve nas Hrvate. Ljubav prema svetom ocu. A ljubav nije samo onda kad to ide onako kako mi hoćemo ili mislimo da mi zaslužujemo. Ljubav je, piše Pavo, između ostaloga, strpljiva. Možemo molit, strpljivo se nadati. U devetnici smo o Blaženom Alojziju Stepincu. E, je li devetnica zaživjela u našem narodu? Postulator za kauzu Stepinčeve kanonizacije, monsignor Juraj Batelja, piše knjigu o Stepincu i Splitskom makarskoj nadbiskupiji. E, u prigodi 20. obljetnice proglašenja Blaženim, e, vjernici Splitsko Makarske nadbiskupije hodočastili su na grob Stepinca jasno radi se rade se stvari i to je, to je stvarno pohvalno ali s obzirom jedan naš uh, splitski svećenik je u jednom trenutku mi rekao uh, sve što imamo dugujemo stepincu ako sve što imamo dugujemo stepincu a to je točno s tim se slažem uh, to što činimo ne da nije dovoljno nego nikad neće biti dovoljno Mogli bismo još puno toga, ne samo, ja vjerujem da nažalost nema u svim župama devetnice, tiska sličice, molitve, uh, sve te mise. I ne samo na Stepinčevu, nego ako treba svakog desetog mjeseca, dan uh, njegovog prelaska uh, u nebo. Također, uh, da Krašić postane stvarno i Zagrebačka katedrala mjesto gdje je svaki Hrvat bio jer tu uh, imamo nekakav i fizički kontakt s njim što je nama koliko god mi vjerovali, vjera nije nešto što je samo duhovno, uh, jer jedna od temeljnih istina naše vjere je da je Bog postao meso, Bog je postao čovjek i mi trebamo te upipljive stvari. Tako da se može još puno a kažem, dalo bi se i, i, i ne samo izborne, nego predmete na našim fakultetima i ne samo na teologiji nego na svim fakultetima koji se bave različitim granama ljudske djelatnosti i zanimanja, uvest također i predmet koji će se doticat stepinca. Kažem, to je ugaoni kamen i naše državnosti i naše katolicitete. Don Darko, hvala vam na ovome razgovoru vjerujem da ćemo još puno razgovarati o našem kardinalu Stepincu. Nadamo se uskoro svetim. Mi molimo za to. Mi molimo za to i ja u to ne sumljam, ali evo kažem, vjerojatno kardinal Stepinac se negdje na nebu smije ovim našim porođajnim bolima jer on zna da će u konačnici sve biti dobro. Poštovane gledateljice i gledatelji, bilo je to sve u emisiji Vidljivi tragovi. Do sljedećeg puta u isto vrijeme. Lijep pozdrav!